S njemačkog uzletišta Labja u Litvi dva su Messerschmitta Bf-109 poletjela u patrolu prema sovjetskim položajima. Uskoro se zapovjedniku baze smrznuo osmijeh na licu. Toga 20. rujna 1944. uz poručnika Vladimira Špoljara na sovjetsku stranu prebjegao i satnik Mato Dukovac, najbolji letač u zrakoplovnoj legiji ustaške NDH na istočnoj fronti. S 44 zračne pobjede bio je prvi hrvatski as odmah ispred Cvitana Galića, koji je oborio 38 sovjetskih zrakoplova. Danas na svjetskim rang listama, koje slažu uvaženi povjesničari, i to bez ikakve ideološke isključivosti, Dukovac se spominje kao jedan od najuspješnijih pilota lovaca u Drugom svjetskom ratu. Primjerice, slavni Amerikanac Ira Bong pobjedio je samo 40 puta. Na čelu ljestvice dominiraju njemački letači, jer su se mnogi borili tijekom cijeloga rata. Rekord drži Erich Hartmann s nevjerojatne 352 zračne pobjede. Japanci se ponose pilotom Nismizavom s 87, a Sovjeti Ivanom Kozmedubom sa 62 pobjede. Sam Dukovac bio je nevjerojatan pustolov. Nakon preleta Sovjetima priključio se Jugoslavenskom ratnom zrakoplovstvu, ali je već 1945. izbjegao avionom iz Zadra u Italiju. Zatim se priključio Sirijskom ratnom zrakoplovstvu. Bio je zapovjednik lovačke eskadrile i navodno je 1948. u Arapsko-Izraelskom ratu postigao još 2 zračne pobjede. Poslije je taj hrvatski letač emigrirao u Kanadu, gdje je i umro 1990. godine.